Župni ured u Drvaru i dalje nije u mogućnosti pristupiti obnovi svoga poslovnog objekta, iako je prije više od mjesec dana resorno kantonalno ministarstvo poništilo općinsko rješenje o uskraćivanju izdavanja lokacijske dozvole. Nalaže općini da u roku mjesec dana ponovno povede postupak i u tom postupku uvaži drugostupanjsko rješenje i sve naše točke. To se međutim još nije dogodilo. Jedino što je župnom uredu ponuđeno je da njegovi predstavnici potpišu zapisnik sa sastanka kojega su u vezi s ovim problemom u međuvremenu održali sa predstavnicima općinske vlasti. No to su odbili. Zato što taj zapisnik nije vođen u skladu sa zakonom, nego ga je općina, odnosno resorna služba vodila potpuno samoinicijativno, ne postupajući po odredbama drugog stupnja. Sve upute iz drugostepenog rješenja kojih ima više, znači prvostepeni organ je dužan provesti i utvrditi nove činjenice, okolnosti. Općinska načelnica Drvara ističe da je sve to u ovom slučaju urađeno. Drugostepeno žalbeno vijeće je poništilo po 3 osnova, 2 su prihvaćena i 3. će biti prihvaćen nakon što projektant prilagodi projektnu dokumentaciju zakonu. Sporna je navodno planirana katnost objekta, ali župni ured još nije dobio nikakvo službeno rješenje, iako je zakonski rok za to istekao. Možda se odugovlači radi godišnjih odmora, ali ja mislim da je rješenje pripremljeno. Na djelu je obična opstrukcija, ističu u župnom uredu. Ako nam priječe izgradnju crkve, zašto nam to isto općinska vlast čini i kada je riječ o jednoj najobičnijoj baraci? Pita se župnik Lečina.